kaznena djela prijevare. Nakon toga imat ćete mogućnost postavljeno višemjesečnog, složenog i opsežnog kriminalističkog istraživanja kaznenih djela prijevara počinjenih na štetu većeg broja građana koji su investirali u kriptovalute, a na temelju kaznenih prijava zaprimljenih putem nadležnog općinskog državnog odvjetništva u Rijeci, kao i putem policijske uprave Primorsko-goranske Rijeka, osumnjičeno je troje hrvatskih državljana s područja Primorsko-goranske županije u dobi od 30, 36 i 37 godina, a kaznena djela su počinili od kraja mjeseca travnja 2018. godine do sredine mjeseca svibnja 2023. godine, prikazivanjem i prikrivanjem činjenica doveli i održali u zabludu veći broj klijenata, odnosno investitora svoje tvrtke. Počinjenjem više kaznenih djela prijevara za koje su prijavljene, nastala je materijalna šteta koja se procjenjuje na najmanje 18,5 miliona eura. Prijenosna računala, kao i različita informatička oprema, mobiteli i razne dokumentacije koji se dovode u svezu s počinjenjem opisanih kaznenih djela za koje su i prijavljeni. Nitko od njih. Da li im je bilo ugrožena sigurnost s obzirom da su njihova imena izašla javno u medijima i... Ako nisu prijavljivali, dakle, nikakva kaznena djela... Da li vam da istraživanje našu vidu? Ako nisu prijavljivali, a nisu ni iskazivali da su osjetili bilo kakvu prijetnju prema sebi, onda, dakle, nije bilo potrebe niti za bilo kakvo postupanje. Dakle, ako je čovjek ugrožen, dakle, prijavi policiji kazneno djelo na svoju štetu. Prijetnje, ne znam, nametljivog ponašanja, bilo koje kazneno djelo. Tijekom provođenja ovih dokaznih radnji o kojim je kolegica govorila, pronađeni su određeni tzv. Povodi, znači hladni gotovinci i određene naprave koji nas usmjeravaju i koji će se koristiti za dalje krim istraživanje. Koliko je novaca na njima? Da li su novci na njima? Da li su zbrinuti na neke druge račune? Da li su potrošeni? To ćemo u ovom drugom dijelu kriminalističkog istraživanja moći eventualno dati odgovore na ta pitanja za sad. Ne možemo reći koliko je novaca ostalo, odnosno da li je išta ostalo. Postupak dva, ali hoće li to kroz ovaj postupak ili kroz nekakve privatne tužbe ili kako? Gledajte, sam kazneni postupak se donosi na kraju odredba da se oštećene osobe imaju pravo na obeštećenje. Na koji način i iz kojeg dijela novca, to sad ostaje, to je drugo pitanje. Kripto valuta, ali kažem, te medije se tek trebaju istražiti, predražiti i utvrditi ovoga kud nas vode, u koji prostor u biti vode naš kibernetički prostor. Zar ste rekli u jednom trenutku da analiza pokazala da kriptovaluta ima, zato vas pitam. Ja pitam, nema pranja novca, ljubav. Trag novca za sad, kažem, ne vodi prema tome da se oni ulagali, ne znam, u mobile i kući, tako da je. Trag novca vodi prema puno toga, ali kao što sam rekla, znači ovo je prva faza kriminalističkog istraživanja kojim smo pokrili kaznena djela prijevare. Zajedno s poreznom upravom, ako ste me čuli što sam rekla, znači dalje nastavljamo i državnim općinskim odvjetništvom, nastavljamo, dakle, upravo tim tragom, i tu je istraga više mjesečna, znači, s obzirom da i poreznoj upravi trebaju podaci, trebaju i nama, čekamo uvijek podatke od nekih drugih institucija, od nekih drugih država. Znači, da bismo završili ovaj drugi dio kriminalističkog istraživanja, kada ćemo možda imati kazneno djelo pranja novca i doći do, znači, krajnjih kriptovaluta i sl. Mogu li njihove supruge sad odraditi nekakav manevar? Ne mogu supruge ništa, dakle, odraditi. Dobro, naši podacima, da li ta firma je, da li aktivna? Ta firma nije uopće registrirana za obavljanje te djelatnosti. To je vrlo bitna stavka. Dakle, mi smo uputili određene dopise i ta firma ne može više ništa, kao firma tvrtka ne može više ništa. Da, nego evo...